Dobro. Evo, najprije osobno svjedočanstvo. Kako ovih dana prebivamo u stihovima iz pisma, pripadnima ovoj biblijskoj poduci o duhovnom značenju riječi Božjoj starog i novog zavjeta. Ovdje prije svega u riječi Božjoj starog zavjeta, jer obrađujemo knjigu Postanka. Meni je velika radost u srcu, a ja ću vam sad i u slikovitom prikazu iznijeti zašto. Dakle, ovako. Kad netko proglašava istinu, on je svjestan da ljudi koji su ispred njega nemaju istinu, time da su u neznanju, u boljoj varijanti, ili obmanuti u goroj varijanti. U oba slučaja su u nezgodnoj situaciji. Primanje oslobođenja kroz istinu je izvlačenje utamničenih iz tamnice, i to je što Krist želi za sve njegove sluge. Prema poredbi o kozama i ovcama, točnije ovcama koji su posjećivali one, kao njega, koji su bili utamničeni. E sad spuštamo upravo spomenuto na našu biblijsku poduku, gdje danas načinjemo novu seriju o šestom danu stvaranja, koji je u stvari najveći od ovih prvih šest kad je Bog stvarao. Sedmi je rajski, on je isto tako veliki. Mi ćemo se također pozabaviti s njime. E sad, što se događa u meni da mi stvara veliku radost, jer imam viziju onoga što se događa i događa će se u ljudima, u svijetu i u crkvama koji to slušaju, i naravno među duhovima na nebesima. Crkve to više manje ne znaju, oni misle da su samo anđeli prisutni dok se preda riječ Božja, ali ne, prisutni su i duhovi koji su u tame, i duhovni grad ili istinska doktrina koja svijetli u svim pravcima ne može se sakriti ni na zemlji ni u duhovnom kraljevstvu, i stoga su svi duhovi gladni svjetla okupljeni kad se proglašava riječ Božja. Efežanima 3.10 je stih koji je jako blizu tome da se po crkvi, poglavarstvima i vlastima na nebu proglašava mnogolika mudrost Božja. Ovdje se radi o mudrosti. Ovo je tvrda hrana, da stavimo odmah nasuprot onome što sad činimo sa tijelom Kristovim, koji u jednom dijelu početnom ponovo postavlja temelje, nažalost, kršćanskog nauka kod mnogih koji to nisu napravili iako su mogli. Dakle, ovo spada u tvrdu hranu, u mudrost koja je za zrelije. A tijelo Kristovo u početnoj fazi predstavlja početni nauk o Kristu. Nažalost, jedan dobar broj ljudi, umjesto da su već učitelje, Hebrejima 5 stihovi 12 do 14 govori o tome, i 6. poglavlje stihovi 1 do 2 kaže: zbog vašeg staža, koliko ste dugo, već ste trebali biti učitelji, ali vam ne mogu da tvrdu hranu, nego vas mlijekom moram hraniti, jer ste tjelesni, prirodni, ne razumijete osnove pravednosti, ne znate razlučiti dobro i zlo. Stoga kaže, pa pređimo mi k zrelome, k savršenome, nemojmo opet iznova postavljati početak, temelje nauka o Kristu, obraćenje od mrtvih dijela i vjera u Boga, nauka o krštenjima u množini i polaganju ruku, uskrsnuće od mrtvih i vječni sud, i ako Bog bude milostiv, to ćemo i učiniti, pa to i činimo. Dakle, ovo je tvrda hrana za zrele, ovo nije početni nauk, ovo je savršenstvo. Žao mi je čut da ovo nije za većinu, ali to je njihova krivnja. Za njih je naravno osnova žrtva na križu, 1. Korinčanima 2:1-5. Ne puno mudrosti, nego sila, jer ne mogu razumjeti, njima treba čuda, njima treba znamen, i to je u redu prema objavi 5.9.4.1. Vjera u Isusa Krista, nevjerni toma, većina čovječanstva na putu propasti u ovo vrijeme kraja, više ne mogu prirodnim sredstvima, misli se mudrošću, pa kao traži istinu, pa razumije, jer ga dotiče, jer žudi, nego jednostavno mora biti sila. Ali ja hoću da uočimo razliku. A 6. stih Pavle kaže: a mudrost navješćuje među zrelima. Ovo je mudrost, a ono drugo je za slijepe, male, nespašene, izgubljene, početak. Ja hoću da dobro razumijem, pogotovo početne faze tijela Kristovog, jer u konačnici je to naravno cjelokupna Božja vizija, sinovi Božji.
Jel me razumijete? Dakle, a mudrost pak, dakle, pored osnove križ, spasenje, obraćenje, sljedbeništvo, polaganje ruku, čekate vječni sud, prijatelju, moraš se život urediti ispravno, pakao i raj su stvarne. A mudrost navješćemo među zrelima. Što to znači? Među duhovnima. 1 Korinčanima 2.14 kaže ovako: prirodan čovjek ne prima što je od duha Božjega. Duhovno značenje riječi Božje je od duha Božjega. Slovo je dostupno svima i tumače ga prirodno. Oni ni ne znaju da je od duha Božjega. Isus kaže u Ivanu 6.63: riječi koje vam govorim su duh i život. Riječ je slovo, duh duhovno značenje, a život božansko značenje, koje je srce riječ. Ali nitko ni ne zna, osim da postoji doslovno značenje, jer prirodan čovjek ne prima što je od duha Božjega. Pazi što kaže: to mu je ludost i ne može razumjeti, jer se to duhovno prosuđuje. Dakle, ja sam sebi napravio kao ovdje zabilješke dok sam bio u teme, i jedna od stvari koju sam, mogu ja to reći, ali namjerno da vidite, mi se čini važno: tko osjeća duhovno značenje, a tko ga ne vidi. Dakle, kad ja ovo proglasim, ima jedan veliki broj ljudi u svijetu i crkvama za koje to kao da ništa nisu čuli. Znate, kad vi nekome u razgovoru, jer bi mu htjeli donijeti Krista, posvjedočite nešto što je Krist učinio, recimo nekome izašla ruka, a on promijeni temu i počne pričati o čajnoj kobasici, to znači da je mrtav čovjek. To znači da je mrtav čovjek. Nema čime osjetiti ono što ste mu rekli. E, to važi za crkve. Kad ja proglasim duhovno značenje, kojima to ništa ne znači, to ne znači da nema duhovnog značenja, to znači da su mrtvi. Nema duha koji to može osjetiti, jel me razumijete? I u redu, za njih je početni nauk. Znate, križ, pa onda bit će pakla, bit će raja, prijatelju, obrati se. I sad u početku to činimo sa tijelom Kristovim. Ja hoću da razumijete razliku, veliku razliku, između onog što sad činimo u početnoj fazi, ne u konačnoj, tijela Kristovog. Ponovo postavljamo temelje, obraćenje od mrtvih dijela i vjera u Bogu, u Boga, nauka o krštenjima, jer ih ima više. Ima više krštenja. Volimo te Isuse, recimo, krštenje u vodi kao znak unutarnje milosti prilikom spasenja, krštenje u duhom za službu, uranjanje ili krštenje u Kristovo tijelo, hvala tebi Isuse, i Ivanovo krštenje koje nije za nas, pokajničko krštenje kojima ljude pripremio za dolazak Krista. Čisto da znate. Pazi, pazi. I ovog što je mudro, što ima dublju praktičnu primjenu, kao što ćete naučiti tijekom ovog današnjeg predavanja, mogli ste i do sad naučiti. Mislim, ja se ispričavam što ja znam da ima zrelih ljudi negdje, da nisu svi još neandertalci duhovni. Znaš, i onda kad ja kažem o duhovnom značenju, oni počnu pričati o čajnoj kobasici. Jel razumijete? To samo nešto o njima govori, koliko su duhovno mrtvi, jer prirodan čovjek ne razumije i ne prima što je od duha Božjega. Za njega je to ludost, treba to duhovno prosuđivati. I onda treće poglavlje, 1 Korinčana, naravno, crkva u Korintu, najgora od svih, blud, živo rasulo, strančarenje, na sudovima su se prepirali, sve što ne bi trebali, ipak su se darovi duha očitovali. Čisto da znate, kad govorimo o darovima duha, što tijelo Kristovo gleda proizvest, to su sami počeci. Zreli nemaju darove duha, njima se ne mora dat nešto kao milost, oni to imaju u sebi i leva iz njih. Jeste razumjeli? Zato Korinčanima trebaju darove, iako su nezreli, puni svega i svačega. I to nešto govori o tome kako i mi, kad smo svakakvi na početku, možemo uživati kao dar milosti ono što bi trebalo biti naša svojina, kad uđemo, hvala tebi Isuse, na novu božansku prirodu kao istinska djeca Božja. Pazi što kaže: ja, braćo, nisam mogao progovoriti vam kao duhovnima, 1 Korinčanima 3.1 i 2, nego kao tjelesnima, kao nejačadi u Kristu, mlijekom vas napojih, a ne jelom, jer još ne mogo ste, ali još ni sad ne možete. Zašto? Zato što nisu duhovni. Tako da malom djetetu pričaš, ne znam, ono, o kvantnoj fizici, on jednostavno ne razumije, on samo osjeća čokoladu, mamino prisustvo, nevolju ako ne dobije nešto što mu se sviđa. I tako i ovdje. Ali to ne znači da ćemo mi zapostaviti one zrelije među nama i one zrelije u crkvama. Ovo je regrutacija zrelih iz crkava za misiju čiste istine, za spasenje duša u ove posljednje dane. Pazi što kaže, evo da ponovim ovo iz Hebreja
5.12. Ta po vremenu, koliko ste dugo i koliko slušate, biste već trebali biti učitelji. Vama ponovo treba netko da vas uči prvotnim počelima objava Božjih i mlijeka vam treba, a ne tvrde hrane. Tijelo Kristovo u početku je mlijeko, počeci, postavljanje temelja koji očito nisu postavljeni, da se zdanje, Kristovo zdanje, hram Božji ljubav i vjere može izgraditi kako valja i onda da može Duh Božji sveti Krist u nama prebivati i po nama ostvari svoj naum u ovom svijetu. Dakle, zbog toga sam ja radostan. E sad, koja je daljnja primjena što mene raduje? Dakle, budući da je crkva uvelike prirodna, dakle, duhovno mrtva, pazi, onda je i svijet, zato što je crkva podbacila, isto tako u tami. I svijet propada, jer ne može se spasiti dok istinski vjernik ne donese evanđelje. Kao posljedica toga, kad crkva brani svetost riječi od ateista, bezumnika, volimo te Isus, Psalam 14.1 kaže, bezumnik kaže nema Boga, i ti bezumnici, prirodno gledajući na priču o stvaranju koje je naša tema, nalaze mnoge nelogičnosti, što je ispravno, jer to nije priča o stvaranju, a slijepi i mrtvi ljudi u crkvama se s njima na toj razini bore i to je škrgut zuba. Jer se iz zubi, kosa, nokte, prirodno, vanjsko kosti, oni se tu iz privida, privid. I onda imate ratove kreacionista, koji su ovi koji slijepo vjeruju da je sve istinito što piše u knjizi Postanka, što nije, i evolucionista, koji imaju dovoljno pameti da vide da nije to tako, ali su mrtvi u duhu i bezumnici, ne priznaju Boga i božansku objavu, i onda stogodišnji ratovi, ono oko ničega. I sad radost, ono živa radost, jer će bar ljudi sa strane, gledajući to ludilo, moć bolje primiti božansku objavu i bar neki će se probuditi. I zato mi isto velika radost. Nadalje, ovdje se kroz duhovno značenje otkrivaju mnoge zakonitosti, međuodnosi i procesi koje pomažu zrelima u razvoju i lakše se odmak od neistinitih crkvenih učenja, od kojih je jedno koje ovdje pobijamo, da je preporod stvar trenutka. Jer kad mi razumijemo duhovno značenje, vidimo da je to dugotrajan i bolan proces kojeg ovdje razotkrivamo. I onda imamo detalje tog procesa, da vas ne bi krivo zavele, pa ćemo to danas na kraju. Krasno, imamo nešto za završetak. I još jedna stvar, onima koji me napadaju da ne volim Sveto pismo, ja pokazujem na ovaj način, kroz razumijevanje duhovnog značenja, koja se šteta od slijepih prevoditelja, teološki ispranog mozga religioznošću, napravila riječi Božoj, kad ne znaju prevest pravilno, nego prilagođavaju je jezičnoj figuri njihovog jezika, ili ne znaju prepoznat koji od izvornih tekstova pravi, i onda, hvala, imamo krnje tekstove, čiji užas ćete danas vidjeti kad uđemo u pismo, dokazujući naš slučaj, a to je da stihov iz Postanka, prvo poglavlje 24. 25. stih, koji govori o stvaranju živih stvorova, time stoke, životinja i gmazova, ne govori o stvarnom stvaranju životinja, koje su naravno stvorene, nego o na novo stvaranju istinskog unutarnjeg Božjeg čovjeka od mrtvog, kako započinje ovaj zemaljski život, palo biće, o čemu smo evo do sad više govorili. Dakle, radi se o buđenju nazad u život mrtvog čovjeka koji je palo biće, koji na zemlji živi samo u svrhu tog buđenja nazad u život i povratka u izvorno stanje. I sljedovito se taj proces u slikama kroz prirodno stvaranje prikazuje u prvoj knjizi Postanka ili u prvom poglavlju Postanka, i to je naša tema, kroz što mi ujedno objašnjavamo i što je stvarno božanska objava, da to nije prirodna knjiga kako misle kreacionisti i evolucionisti, koji zbog toga upadaju u mnoge greške, pa onda recimo imate njihovu svađu, pazi dileme, mi ćemo se toga dotaknuti, ali pazi recimo neka od dilema, svađa znat borba, dovodi se u pitanje između znanstvenika koji su evolucionistički nastrojeni te oni koji su kreacionisti, koji uzimaju doslovno knjigu Postanka, to je to, a evolucionisti ne priznaju božansku objavu,
A te istički evolucioniste ne priznaju doslovno značenje, nego misle da se, imaju slikovito, misle da je Bog koristio evoluciju da bi stvorio svijet. I onda pucaj na sve strane. I dovodi se u pitanje između znanstvenika koji su evolucionistički nastrojeni te oni koji su kreacionistički nastrojeni, kako je u Postanku 1 stihovi 24-26, znači stvaranje životinja i čovjeka, naravno, kao počinje tu o čovjeku, prikazano da su stvorene prvo životinje pa Adam, a kasnije u Postanku 2:19 govori o tome da prvo stvoren Adam pa životinje. I to jest tako. I sad oni imaju problem, oni to zovu dva stvaranja. I sad prirodno gledam, čekaj, kako ovdje ako je doslovan izvještaj prvo stvoreno životinsko carstvo pa onda Adam, a tamo je prvo stvoren Adam pa onda životinsko carstvo. Kako ovdje piše da Adam stvoren zajedno sa Evom, a tamo Adam pa onda iz njega Eva. I onda živa muka i onda škrgut zuba. Svađe dokazivanja iz prirodnoga u prirodno, iz obmane u obmanu, se u duhovnom svijetu čuje kao škrgut zuba i to je pakleno stanje. Evo Isuse, sve si čuo, meni je ovo velika radost. Ja sam toliko radostan kad ja mogu ovo podijeliti s ljudima da ja to vama uopće ne mogu pisati. Velika mi je radost. Jer ja znam koji ovo učinak radi među ljudima, zdravima, u crkvama. Duhovni svijet prima, pa onda oni kroz misle daju onima koji su naklonjeni, među kojima su bili na zemlji ili koji su rodbinski povezani, i na taj način se istina širi, na način kojeg mi ne možemo ni shvatiti, ali ja vjerujem u to i znam od početka, jer imam objavu u srcu da sjeme Božje ne može i neće propast da se ne vrati njemu i donese ono zbog čega ga je poslao. Po Izaji 55:11, tebi Isuse na slavu, hvalu i čast, neka poteče riječ žive vode. Volimo te Isuse, natopi duše oni koji su žedni, gladni, da više nikad ne ožedne. Po Ivanu 4 stihovi 13-14, nego da ovo istina u njima probudi duha Božjega, izvor žive vode koja teče u život vječni. Tebi na slavu, hvalu i čast, ja pozivam anđele nebeske, služničke duhove, da siđu među nas i surađuju sa mnom ove riječi i molitve, da učinci budu silni što ih hoće kod svih koji su voljni. A slama moć svakom zlom i nečistom duhu, religioznost, upravljačima mraka na ovom svijetu, po Efežanima 6:12, ja zapovjedam da izađu, da se ne vrate tijekom cijele propovjede, da ovo sjeme života, riječ Božja, ostvari veličanstven učinak istinskog preporoda u srcima oni koji su voljni ove riječi. Po prvim Solunjanima 2:13, prepoznaj oče glas, a ne ljudsku riječ. Tebi, Isuse, na slavu. Dakle, Postanak, prvo poglavlje, stihovi 24-25. Početak šestog dana stvaranja. Šesti dan u stvari ima dva dana. Prvo životinje, pa onda čovjek. Ja bi ovaj prvi životinski dio vezao kao cjelinu, a to ću tako i napraviti ovdje kroz uvodnu riječ, kroz ovaj prvi dio, s obzirom da se to veže uz ribice, ptičice i životinje, gdje je postepeno oživljavano u čovjeku najprije njegovo što se tiče znanja, pa što se tiče spoznaje, i sad što se tiče žudnje srca ili volje prema dobru, pri čemu se čovjek naravno duševno razvija, vraća u izvorno stanje da bi postao slika Božja. Da bi postao ne vanjštinom, nego kvalitetom. To je novo stvaranje čovjekove nutrine, da bi ponovo poprimio božansku prirodu ili kvalitete kako ima u početku. I kad se tako oživi i sve više u ljubavi vjeri se obličava s Bogom, dođe trenutak, o čemu naravno u ovoj novoj seriji, kad postane sličica i priličica Božja. O, volim. Ovako, kad ti novom svjetlu, istinskom svjetlu, pogledaš njihove rasprave, oni izgledaju uistinu umobolni. Jer ovako, čisto da razumijete o čemu se radi, znači ovako, ti vidiš da on stavi ispred tebe tovara, to je magarac, i uči ljude da je to slon. Ili imaš matematičke formule na ploči, a oni se raspravljaju koja je to Beethovenova simfonija. Dakle, umobolno je kad razumiješ o čemu se radi. Dakle, iz obmane u obmanu oni raspravljaju obmane i jedni druge nastoje pobiti. To je škrgut zuba, to je pakleno stanje. Čisto da znate. Ja hoću da ovo svi razumiju i mogu na ovom svjetlu to razumjeti. Dakle, hvala tebi Isuse. Kaže ovako, i reče Bog, neka zemlja izvede živa stvorenja, living creatures. Ja hoću da razumijete da je riječ stvorenja važna,
jer su u Otkrovenju krivo prevode oni četiri bića oko prijestolja, moraju biti stvorenja, što je ista riječ kao stvorenja kojima je Isus rekao Marku 16:15 učenicima da propovijedao evanđelje svakom stvorenju. I mi moramo, riječ stvorenje je bitna, a ne bića, stvorenja. I ovdje se radi o stvorenjima, pazi. I reče Bog, neka zemlja izvede živa stvorenja, svako prema svoj vrsti. Pazi, stoku, gmizarce i divlje životinje svake vrste. Pazi sad ovo, i bi tako. I stvori Bog svakovrsne divlje životinje, stoku i gmizarce svake vrste i vidje Bog da je dobro. E sad Svedenborg kaže ovako, ispravno govori, da vam odmah skrenem pažnju u kontekstu upravo rečenog, vezano za to kako je Bog prvo stvorio životinje pa čovjeka u prvom dijelu, pa onda čovjeka pa životinje. Očigledno je, kaže Svedenborg, da ove riječi sadržavaju tajne koje se tiču preporoda ili obnavljanja duše, zato što 24. stih govori o zemlji koja će prvo iznjedriti živa stvorenja, pa onda stoku i divlje životinje. I kaže Bog, i bi tako. A onda odmah sljedeći stih govori obrnuti raspored. Kaže, hvala ti Isuse, da je Bog prvo stvorio divlje životinje, zemlje, a zatim i stoku. I sad je problem? Jer opet imamo različiti raspored. Problem je u tome što Bog najprije kaže kako treba biti u božanskom redu, a onda kaže kako se to postiže u ovom slučaju. Isto je tako u slučaju životinja i Adama. Jer najprije ide stvaranje čovjeka postepeno od mrtvoga koji nema života kroz stvaranje neživoga prema više živomu i Božja slika, a onda ide iz čovjeka kako je u božanskom redu oživljeno sve ono što je dotad vodilo do slike Božje, sad iz slike Božje vodi k tome da se objavi drugima. I onda imaš prvo čovjeka kako je u božanskom redu i onda iz njega idu oživljeni osjećaj ljubavi, prosvjetljene misli, percepcije, istine to znanje, i onda on to može predati drugima, i to je Božji plan za čovjeka. Dakle, jedan raspored ili stvaranje vodi k cilju i obrnuto je od stvarnog božanskog reda, jer je čovjek van reda, a ona druga slika je kako treba biti u božanskom redu, a oni misle da je tu, hvala ti Isuse, neko pogriješio ili da je stvar prevoda. Čisto da znate, dakle, uočimo da je i u prvom poglavlju Postanka, stihovi 24 i 25, Bog prvo rekao jedan raspored, pa onda bi tako, i onda da rekao drugi raspored. A to je zato što se ovako je kako treba bit, a ovako čovjek dolazi do toga. Ovako je kako treba bit, najprije mora biti unutarnje, pa vanjsko, pa tjelesno. To su te tri razine. Stoka ili domaće životinje, unutarnji dio čovjekove ljubavi, pa onda imamo divlje životinje što su tjelesne, hvala ti se, požude i zadovoljstva, i onda imamo gmizavce što su one putene, naravno požudne, najniže strasti, i na taj način je čovjek raspoređen u trojstvu i na taj način se treba oživjeti, i o tome govori knjiga Postanka. Pa evo dalje komentar. Stvari od razumijevanja rezimira do sad rečeno ribice, ptice i životinje, to čini cjelinu, i onda čovjek kad je oživljen u sve te tri sfere postaje slika Božja. Stvari od razumijevanja, kao što je bilo prikazano, naznačene su živim bićima od kojih vrvi voda, dakle onome što je u morima, to smo već govorili, i pticama nad zemljom na nebeskom svodu. To znači, jedno je znanje koje je oživljeno, dio razumijevanja, a drugo su prosvjetljene misli, to je i dalje dio razumijevanja. I treći i uzvišeni dio, iako ide kao zadnji, a kasnije će doći prvi, je čovjekova volja ili osjećaj ljubavi, i oni su prikazani sa životinjama. U slučaju da se radi o pitomim životinjama, to su dobre ljubavi, proizlazeći osjećaj. U slučaju da se radi o zlim osjećajima ljubavi, krivo ljubavi, kako je uglavnom na početku, onda su to divlje i čovjeku neprijateljske i u domaćinstvu nekorisne i za jelo nepodobne životinje, u čemu naravno tijekom ovih naših predavanja u novoj seriji, gdje ćemo mi dokazati na slučaj.
ponovo moram nešto važno napomenuti, a to je da naši kolege, pogotovo protestanti, uzimaju nešto što se zove dosljednost pisma, i to je ispravno. Ne možeš ti uzest slovo postanka i dokazivati da je doslovno točno, a onda iste te izraze tijekom proroka, kroz proroke i ostatak riječi, vidjeti da nisu doslovno točni, jer nemaju nikakvog smisla i jasno se vidi da imaju neko drugo značenje, i onda ne uočiti da su to iste životinje i ne pronaći istinitu doktrinu, nego se praviti kao da se to ne tiče jedno druga. To se zove dosljednost tumačenja. I ja dakle dokazujem u daljnjem predavanju, koristeći sva mjesta u Svetom pismu koja spominju općenito, znači životinje ili stoku, divlje životinje i gmazove, da to ne znači to što oni tumače i misle da znači u postanku, nego nešto drugo. A dosljednost tumačenja cijelog slovog pisma je pravilo koje bi svi kršćani trebali razumjeti. Oni pametni to je razumiju, ali evo, nažalost, većina to ne primjenjuje na pravi način. Prave se da ne vide. Dakle, ono od razumijevanja je bilo oživljeno i prikazano sa ribama u moru, sa morskim stvorovima, pa sa pticama nebeskim. I evo kaže, a stvari od volje. A stvari od volje. Dakle, imamo uvijek to trojstvo, zvijezde bi bile znanje, pa onda stvari od razumijevanja istine bi bio mjesec, ili to istine vjere, ili vjere, vjera u istinu bi bilo mjesec, i onda naravno sunce bi prestalo ljubav, čisto da znate. Pazi, stvari volje su ovdje naznačene sa živim stvorenjima koje izvodi zemlja, i sa stokom i gmizarcima, a također i sa divljim životinjama zemaljskim, ili sa zvijerade. Koristi dva izraza, jedno je animal, malo je, a drugo je beast. Kad kaže beast, to se prevodi stoka, zato što se odnosi na domaće životinje, iako se beast obično smatra životinja, ali kao zvijer. Ali ovdje je beast kod preporoda ono što je dobro, a to su domaće životinje, zato se prevodi stok, pravilno je stok. A onda kasnije wild animals su divlje životinje. To je baš bitno za razlučiti, jer ide od unutarnjeg prema vanjsko, a unutarnje ili domaća životinja ili stoka ono što je dobro, a divlje životinje ili priroda, pala priroda čovjekova puna požuda i strasti, ono što dolazi zadnje i što se zadnje preporađa, jer naravno to treba onda upokoriti nakon što je unutarnji čovjek bio obnovljen, čisto da razumijete raspored. Pazi sad ove, sad ovo mi se čini bitno. Dakle, prema božanskom redu, pazi, ovo je sad Jakova, sad kad smo sve ovo rekli, sad sam vam sve rekao, sad mi trebamo po dosljednosti tumačenja pisma u slovu, jer to je dostupno crkvama, vidjeti da li Sveto pismo daje na drugim mjestima također navode od životinjama, o životinjama o kojima govori postanak, prvo poglavlje, stihovi 24 i 25, po čemu možemo zaključiti da to nije doslovno tako. Onda smo mi riješili problem. Zato mi vadimo iz Svetog pisma da ostane zapisano, da drugi ljudi mogu proučavati, da vide sami, a ne se praviti ko da nisu čule. Pazi, dakle, prema božanskom redu, moje riječi, i zakonu o podudarnostima, tako se predočava. Pazi, tako se predočavaju. Dakle, kad mi imamo ove slike, to su unutarnje stvarnosti koje su nama nevidljive i neopipljive. Ali kad uzmu podudarnu formu, tako nam se predočavaju da ih možemo bolje razumjeti dok smo u ograničenom stanju. I onda ribice morske, i to predstavlja znanje, ptičice oživljeno predstavlja prosvjetljene misli, i onda ove životinje predstavljaju oživljene u strane ljubavi, vjere, čovjekove osjećaje i namjere srca. E sad, tome u potvrdu mi idemo u pismo. Dakle, s time na pameti, nemojte mi ulaziti puno u smisao, nego samo uključite logiku da li je moguće da u ovim stihovima koji slijede iz Svetog pisma ono što piše ima doslovno značenje. Jer ako nema, dokazali smo slučaj, veliki smo korak napravili prema rješenju, jer onda ni postanak na tom mjestu, ajde, moguće nema doslovno značenje, i onda s ovo škrgutanje zuba nema smisla. Pazi sad, u prorocima, dakle, i dosljedno kroz cijelu starozavjetnu riječ i naravno i novi zavjet, slične stvari su predstavljene različitim vrstama živih bića. Postoje dvije vrste životinja. O tome naravno mi ćemo se posvetiti, životinjama, i onima koje su divlje i onima koje su pitome, i sve ćemo bitne proći u ovom prvom dijelu. Znači, bit će dosta dugo ovo
šesti dan stvaranja će uzeti dosta vremena, ćemo si uzeti truda, zato što je jako upečatljivo i slikovito. Postoje dvije vrste životinja, zle jer su štetne i dobre jer su nježne. Zle i štetne stvari u čovjeku predstavljene su takvim životinjama kao što su medvjedi, vukovi i psi. Sljedeća poduka na temu, imamo već i plakat, će biti medvjed, lav i leopard. Oni idu u paketu kroz jednu životinju koju otkrovenje pokazuje 13. poglavlje 2. stih, koja je izašla iz mora, imala tijelo leoparda, lavlja mnoga usta ili ralje i noge od medvjeda. Te to su tri glavna predatora koja ćemo, naravno vuk je tu, ali njih ćemo u sljedećoj propovedi uzeti nam više dana. U sljedećem nastupu. Dakle, zle i štetne stvari u čovjeku predstavljene su takvim životinjama kao što su medvjedi, vukovi i psi, dok su dobre i blage stvari predstavljene životinjama poput teladi, ovaca i janjadi. To su tri glavne kategorije, jer ima sve, znači, vanjsko, unutarnje i najunutarnje, i mi ćemo obraditi te tri glavne kategorije i podvrste kad budemo govorili o pitomim životinjama i zašto su se one koristile u židovskoj crkvi kao žrtvene životinje. Pa ćemo obraditi princip žrtve u židovskoj crkvi i pitome životinje. I princip žrtve, kojega ljudi ne razumiju, što stvarno znači, i naravno domaće životinje. Neće li to biti veličanstveno? Kako se ovdje radi o onim osobama, dakle u postanku, koje se preporađaju, onda su životinje koje se spominju oživljene, dobre životinje, to je isto bitno za znati. Kako se ovdje radi o onim osobama koje se trebaju obnoviti, životinje su dobre i blage koje označavaju osjećaj ljubavi. Stvari niže prirode koje proizlaze iz tijela nazivaju se divljim životinjama zemlje, to su žudnje i zadovoljstva. E sad, važna praktična primjena, kako ćemo završiti danas, je vezana uz razumijevanje što znači divlje životinje zemlje, ili polja, ili šume. Jer se pravi se specifična razlika. A pogotovo kad pismo govori ono što naši prijevodi izostavljaju, a to je da spominje zle divlje životinje polja ili zemlje. U prijevodima koje smo mi koristili ovdje, kao usporedno sa Swedenborgovim prijevodom, koji poštuje duhovno značenje, to su Šarić i Jeruzalemska Biblija, užasno je koliko riječi izostavljeno. Pa bi ja evo htio onima koji me napadaju ili koji misle da ja ne volim Bibliju, pokazat, evo, da postoje ozbiljne razlike između nekih prijevoda, i kad nedostaju neke riječi, da je to ozbiljan problem i da je na njima, ja ću to naravno naglasiti, na njima je doznat koja Biblija, hvala ti Isuse, ima ispravan prijevod. Jer ja sam sklon mislit da naš dragi Bog i Otac ne želi da u njegovoj svetoj riječi nedostaje ni jedna riječ. Jel' tako? Po Otkrovenju 22, stihovi 18 i 19, što se obično citira pogrešno od strane protestanata, da Bog više ne govori. Znate, ako dodaš ili oduzmeš nešto, dodat će ti se ovdje zla, spomenuta u knjizi, a oduzet će ti se blagoslovi stabla života. Dobro, evo ga, sad idemo u pismo. Dakle, da ne bude za vas zamorno, sve što trebate misliti, da li životinje spomenute u stihovima koji slijede imaju doslovno značenje. Jer ako se pokaže da nemaju, dokazali smo slučaj. Naša tema ili naša svrha nije ulaziti u značenje, nego dokazati slučaj vezano za božansku objavu. A onda kod onih koji žele znati više, mi ćemo njima ponuditi dodatno objašnjenje, ali to nije toliko sad za nas važno. Dakle, da životinje znače osjećaje kod ljudi ili čovjeka, zle osjećaje kod zlih ljudi i dobre osjećaje kod dobrih ljudi, postaje jasno iz mnogih primjera u riječi, i sad idemo kroz riječ. Dakle, dosljednost tumačenja slova pisma. O tome znaju protestanti, ali kao da prave se da to nije tako. Znaš, ne primjenjuju to što govori u ostatku riječi na postanak. A iste su životinje, ista riječ. Jer ako ovdje nije doslovno, zašto bi ovdje bilo doslovno? Jel me razumijete? Dobro. Najprije Ezekiel 36, stihovi 9 do 11. Jer evo me k vama se okrenuh i gajiću vas i zasijat. Dakle, govori o ljudima i o crkvi. Pa je sad ovo. Razmnožit ću po vama ljude iz stoku. Oni će se namnožiti, naploditi, te će vas napučiti kao nekoć i obasut vas dobrima više nego prije. Govori o preporodu duše. Namnožit ću po vama ljude istoku.
ljudi naravno predstavljaju osjećaj ljubavi, množina, narod, ljudi, osjećaj ljubavi i misli istine, hvala ti Isuse, stoka predstavlja ono što je u čovjeku unutarnje s obzirom na dobro ljubavi. Na množiću, to znači preporod, raste, razvija se, dobro? U Joelu 2.22, ovdje imamo, samo da nije sam ovdje zabilježio da ima greška, nije, evo ovdje imamo prvu grešku u prevodu, usporedno. Znači, Joel 2.22, kaže, zvijeri poljske, ne bojte se, pašnjaci u pustinji opet se zelene. Zamisli da on govori zvijerima poljskim. Zvijeri poljske, ne bojte se. Zamisli da to piše u riječi Božje. Ali ovdje krivi prijevod, jer pravi prijevod je zvijeri moga polja. Dakle, fali riječ moga. To je ozbiljna greška. A polje, kad se spominje, za razliku od zemlje koja je vanjska polju, odnosi se na čovjeka koji je već počeo preporod. A zemlja na čovjeka koji nije preporođen. To je razlika između zvijeri životinja poljskih i životinja zemaljskih. Zato on ovdje kaže zvijeri moga polja. Zvijeri moga polja, a to fali u prijevodu. Ili me razumijete? Čisto da vidite, evo, ja ne želim reći ovo što je Swedenborg ili da je taj prijevod točan, ali molim vas da uočite razliku. Jer kad fali moga, kad fali moga, to je važna stvar. Moga polja. Dobro, u Danielu, u Davidu, pardon, Psalam 73:22, bezumnik bijah bez razbora, zvijer bijah pred tobom ili sa Bogom. Ovdje piše tobom u hrvatskom prijevodu, a ovdje piše Bogom. Znači, bezumnik bijah bez razbora, bez pamete, beast was I with God. Beast. Možemo prevesti stoka ili životinja bijah kod Boga. Dobro? Dokazujemo slučaj da životinje ne znači životinje. Da nema nikakvog smisla ni potrebe te životinje spominja, da nema duhovno značenje koje se tiče unutrašnjosti čovjeka. Bez obzira koji dio životinskog carstva. Stoka, divlje životinje, gnizavci. Ptice ili ribe smo prošli. U Jeremiji 31 stihovi 27 i 28. Evo dolaze dani riječi Jahvina, kad ću u domu Izraelovu i u domu Judenu posijat sjeme čovječje i sjeme životinsko. Što ima veze posijat sjeme čovječe i sjeme životinsko u domu Izraelovu i domu Judenu, što je crkva? Koje sjeme životinsko? A? Ali ako ovdje životinsko sjeme ne znači životinsko sjeme, zašto bi tamo značilo životinsko? Ako znamo da je božanska objava dana čovjeku, da ga vrati k Bogu i to duhovno, to jest da se preporodi. I da se u stvari sve treba odnositi prema njegovoj nutrine, koja se treba preporoditi, čak i upute za život u svijetu, doista, ali kroz koje upute i život u svijetu on mijenja svoju nutrinu. Kad imamo doslovne upute o tome kako živjeti, one su doslovne upute za život u svijetu, ali mijenja unutrinu. Dakle, moje pitanje, ovo je očito, Jeremija 31 stihovi 27-28. Evo dolaze dani riječi Jahvina, kad ću u domu Izraelovu i domu Judinu posijat sjeme čovječe i sjeme životinsko. Tako da kaže, evo, kad ću, hvala ti Isuse, u tu i tu crkvu, među svećenike posija sjeme životinsko i posija sjeme čovječe. Pa to mora imati duhovno, znači. Držite mi, molim vas, na pameti dosljednost tumačenja slova Svetog Pisma. Ako ovo nije doslovno, zašto bi ono bilo doslovno? Ako ono doslovno, zašto ovo nije doslovno? Dobro, divlje životinje, očite da se radi obnavljanje, jer ako će posadi sjeme, to znači da će se početi nešto razvijat, preporađati, jel tako, jer je slika preporoda, prirodno rođenja, začeća, naravno ono što predstavlja duhovno začeće, preporod ili ti ga usavršavanje. Divlje životinje, dakle, ima isto značenje u Hošeji. Hošeja 2.18. U onaj ću dan njima za ljubav sklopit zavjet sa životinjama poljskim. Fali riječ divljim životinjama poljskim. Fali cijela riječ divljim. U onaj ću dan njima za ljubav sklopit zavjet. Kome? Pa uvijek govori o crkvi.
o narodu Izraela koji predstavlja duhovnog čovjeka. Hvala ti Isus. U onaj ću dan njima za ljubav. Zamisli, u onaj ću dan tebi za ljubav. Evo sad ja da govorim tebe, recimo ako si ti otpala, bila negdje zastranila. U onaj ću dan ja tebe za ljubav. Ja ću se sklopiti u zavjet sa vrapcima na stablu ovdje, tu ispred kuće. Pa vi kužiš da to ima neko značenje drugačije. U onaj ću dan njima za ljubav sklopiti zavjet sa životinjama divljim, fali u hrvatskim prijevodom, divljim životinjama, fali divljim, sa pticama nebeskim i sa gmizarcima zemaljskim. Životinje, ptice, gmizarci. U Jobu, od divljih zemaljskih zvijeri, hvala tebi Isuse, strahovat nećeš. Sklopit ti ćeš savez s kamenjem na njive. Poljska divlja zvjerad s tobom u miru će biti. Ovdje nedostaje zemaljskih i nedostaje divlja. A to ima svoje, znači nije slučajno da piše divlja ili da piše zle. I nije slučajno da li je zemaljsko ili da li je šumsko ili da li je od polja. Tako da kad fali, napravljeno je nasilje na riječ. I to je značenje Otkrovenja 22 stihovi 18 i 19 koje obično meni citiraju da bi dokazali u svojoj bezumnosti da Bog više ne govori, a to uopće to ne znači. Jer svjedočim svakome tko čuje riječi proroštva ove knjige, doslovno se tiče samo Otkrovenja, ali uistinu važi za cijelu Božju objavu koja ima unutarnje značenje i božansko najunutarnje. Ako tko ovome što nadodaje, Bog će njemu nadodat pošasti zapisane u ovoj knjizi. I ako tko oduzima od riječi knjige ovog proroštva, Bog će mu oduzeti udio iz knjige života i svetog rada i onoga što je napisano u ovoj knjizi. Dakle, kad ti uzmeš riječ, ti si napravio nasilje. Prekine se unutarnje značenje, riječ gubi svoj temelj i gubi snagu. Čisto da znate o čemu se stvarno radi. U Ezikijelu 34.25 stih i sklopit će, zamisli, on će sklopiti savez sa kamenjem na njivi. Ovdje ti stvarno treba teološki fakultet da bi razumio da to ne znači to što piše. I sklopit ću s njima savez mira, pazi, i uklonit ću iz zemlje sve divlje zvijere i živjet će mirno u pustinji. Ovdje fali riječ zle divlje zvijeri. Fali zle. Fali zle. Cijela riječ fali. Pazi. I sklopit ću s njima savez mira. Pazi. I uklonit ću iz zemlje. To je ko da kaže, evo, Hrvatska će biti u miru sa, nemam pojma, bilo kojom državom, nemam pojma. I ja ću ukloniti sve medvjede iz Gorskog kotara. Što to ima veze sad? Jel me razumijete? I uklonit ću sve medvjede iz Gorskog kotara. I sve poskoke iz Dalmacije. Tako one razmišljaju. Dobre, očito je da to znači nešto drugo i da nedostaje riječ zle. Molim vas da uočite kad nedostaje riječ da je to ozbiljna stvar. Dobro? Izaja 43.20. Slavit će me divlje poljske zvijeri, jer vodu ću stvorit u pustinje. Pazi, slavit će me divlje poljske zvijeri, jer vodu ću stvorit u pustinje. Ide dio slavljenju pa ćemo se vratiti. Vratit ćemo se slavljenju, što znači. U Ezikijelu 31.6. Ptice mu nebeske na granama gnjezda savijahu ispod hvoja njegovih, legoše se sve poljske divlje zvijeri, a u hladu njegovu svi veliki narodi sjeđahu. Ovo poljske nedostaje. Znači, logično je da ovdje ne govori naravno o stablu, nego govori o čovjeku koji je obnovljen, koji je prosvjetljen. Hvala ti Isuse, koji je upokorio svoje tijelo i požude, koji je oživio svog unutarnjeg i vanjskog čovjeka. I onda u psalmu 148 stihovi 2-4, 7-9-10, pa ćemo objasniti slavljenje. Hvalite ga ili slavite svi anđeli njegovi, hvalite ga sve vojske njegove. Sad ima cijeli prikaz onoga iz Postanka, jednom kad je čovjek preporođen. Hvalite ga sunce i mjeseče, hvalite ga sve zvijezde svjetlosne. Hvalite ga nebesa nebeska i vode nad svodom nebeskim. Hvalite Jahvu sa zemlje, nemani morske i svi bezdani, gore i svi brežuljci, plodonosna stabla i svi cedrovi, zvijeri i sve životinje, gmizavci i ptice krilate. Kad ga oni hvale? Kad su od strane njega oživljeni, njemu posvećeni.
i misle i osjećaj i tjelesne požude i strasti. Inače, stvarno, ja bi morao dvojbit vašu inteligenciju, stvarno. Mislio bi da vam nedostaje neki šaraf u glavi. Ako bi vi mislili da ga on stvarno misli, da ga zvijeri, sve životinje i gnizavci i ptice krilate trebaju slaviti. Hvala tebe Isuse. I, dakle, pažljiva razlika se pravi između zvijeri ili stoke i divljih životinja na zemlji. I, dakle, između stoke i divljih životinja u polju. Rekao sam, polje je unutarnje od zemlje, zemlja je vanjsko polje. Zemlja su oni koji su van crkve i još se nisu preporodili. Polje su oni koji su u crkvi i već su se počeli preporađati, a isto imaju razno razni krivi požud. Jel me razumijete? Hvala tebi, Isuse. Evo, još nešto. Praksa nazivanje čovjekovog dobra u ljubav ili volje zvijerima ili stokom proširuje se i nazivanje ljudi na nebu koji su gospodaru najbliže živim stvorenjima. Dakle, ne bićima, nego stvorenjima. To je jako važno. Kao u Ezikijelu, tako i u Ivanu. Pa kaže, gdje govori naravno o viđenju, Otkrivenje 7 stihovi 11 i 19.4 naravno. I svi anđeli što stajahu uokolo prijestolja i starješina i četiriju bića, kaže u hrvatskom, ali je stvorenja. Isto kao Marko 16.15, o čemu dolje. Idete propovedati evanđelje svakom stvorenju. To znači da se čovjek cijeli treba preporoditi u njegovoj volji, u njegovom razumijevanju, u njegovom tijelu i cjelokupnom postojanju. Razumije, to znači svakom stvorenju. Cijeli se čovjek treba preporoditi. I svi anđeli što stajahu uokolo prijestolja i starješina i četiriju stvorenja padoše pred prijestoljem ničice na svoja lica, na to starješine njih 24 i ona četiri stvorenja padoše ničice i pokloniše se Bogu koji sjedi na prijestolju govoreći Amen, Aleluja. Hvala ti Isuse. I naravno već spomenuto u Marku 16.15. kad je Isus rekao svojim učenicima, idete i propovijedajte evanđelje svakom stvorenju. To naravno doslovno znači da on želi da se svi ljudi spase, ali duhovno znači da se cijeli čovjek mora preporoditi sve u njemu. A to znači cijelo stvaranje iz postanka koje je u njemu treba biti oživljeno po duhu Božjemu, suobličeno sa Bogom. Dobro, to je bilo što se tiče hvala ti se obnavljanja čovjeka. Mogli bi reći da je to uglavnom bilo pozitivno. Što se tiče negativnog značenja, pazi, tu ćete još bolje razumjeti, pa ćemo, imamo krasan završetak. Praktično, zašto je važno ovo znati praktično? Za mudre, za one koji su bebe, koji su za meku hranu, koji su još nezreli, neduhovne, ovo za njih jednostavno nema nikakvog smisla i njih se treba poštedjeti. Za njih je ono najjednostavnije. Obrati se, pakao te čeka ili raj, zavisno o životu na zemlji, dolazi sud, ne umireš kad budeš položen u zemlju, tijelo ti uskrisava, živi po primjeru Isusa, živi zapovjedi ljubavi i dobro, nikakva dublja mudrost im ne treba, nisu u stanju primjeti, to se po putu razvije ili ne. Nastavljamo dalje, gledamo više u negativno. Dakle, činjenica da divlja životinja označava samoljublje i ljubav prema svijetu i proizlazeće neistine i obmane koji štite te ljubave, jasno je iz sljedećih odlomaka u riječi Starog Zavjeta, hvala ti Isuse, kao na primjer u Izaiji. Dakle, dokazujemo slučaj da životinje u riječi Božoj ne znači životinje, niti bi bilo ikakvog spomena o ikakvoj životinji ikad da nema duhovno, točno, zakonito, a ne proizvoljno pjesničko značenje. Volimo te isti. I kad mi to razumijemo, možemo puno toga razumjeti na dubljoj razini vezano za samu nutrenu i preporod. Kako ćemo danas i završiti? Isuse, beskrajno si dobar, imamo odlično prolazno vrijeme, publika je fokusirana. Dobro, evo ga, Izaja 35 stihovi 8 i 9, imamo isto krivi prijevod. Biće ondje čista cesta, a zvaće se sveti put. Svedenborgov prijevod kaže, ovdje će biti put i bit će staza. E sad, zašto je bitno da je put i staza, a ne čista cesta? Čista cesta je jedna cesta.
A u riječi Božoj su izrazi dvojni, kako smo već naučili. Jedan se tiče volje i razumijevanja. I onda je očito po ovome koliko je to krivi prijevod, ali ljudi o tome nemaju pojma, jer oni to gledaju prirodno pjesnički, ne razumijete. Dakle, ne čista cesta, kako kaže naš prijevod, nego bit će staza i bit će put. Path and way. I to nije ponavljanje, nego jedno je volja, drugo razumijevanje. Dobro? A zvaće se sveti put, ili put svetosti. Nitko nečist njime neće proć, bezumnice njime neće lutat, ondje neće više biti lala. U sljedećem predavanju ili nekoliko u sljedećem dijelu, ajmo reći šestog dana kad budemo tumačili, ćemo tumačiti tri najveća predatora, ajmo, koja se spominju u Svetom pismu. To su lav, medvjed i leopard. Mi ćemo njih uzeti u paketu, pa ćemo objasniti lava, čisto da znate. Znači, da kad se ovdje lav spominje, da to nema nikakvog smisla, nikakve koriste, nikakvog značenja, i da nije pjesnički, nego da ima točno značenje. Jer lav predstavlja nešto uništavajuće za duhovni život, u ovom slučaju kad je negativan. Kad spominje Isusa kao lav iz plemena Judina u Otkrovenju 5 stihovi 1 i 5, to ćemo kad dođe lav, to znači nešto drugo. Ali ovdje je lav predator i on znači uništavajuće za duhovni život. I to ne smije biti na putu svetosti. Ondje neće više biti lava, niće, pazi opet krivi prijevod, niće onud zvijer prolazit. A ovdje kaže pravilan prijevod ferocious animal. To znači krvoločna, okrutna zvijer. Već će hodit samo otkupljeni tom stazom. Dobro? Jasno je da životinje ne znači životinje. U Ezikijelu 5.17. A povrh glade pustit ću na vas i divlje zvijere koje će ti djecu rastrgat. E sad ovdje pravilan prijevod nije djecu rastrgat, zato što je to jedna riječ. Bereft, to znači, koja znači ostaćeš bez djece. Ali djecu ti rastrgat, to nije u izvornom tekstu. To se pretpostavlja jer se spomenju zvijer. Ali doslovno to nije točno. To što će ostati bez djece ne znači da piše da će ti zvijer djecu rastrgat. Jer se rastrgat, to nije, ne razumijete. A povrh glade pustit ću na vas i divlje zvijeri koje će ti djecu rastrgat. Jer ovdje kaže that they may make you bereft. To znači childless. Dobro? Kuga će te i krv preplavit, pod mač ću te tvoj okrenut, jer ja Jahve rekoh. Divlje zvijeri ovdje naravno nisu divlje zvijeri, nego predstavljaju u negativnome ovisnosti koje su divlje zvijeri, ili požude samoljublja, svjetoljublja ili tijela. I to su tri glavna zla koja ubijaju ljude po 1. Ivanove 2 stihovi 15 do 17, zato ih mi stalno i ponavljamo. Protiv kojih je Isus pokazao da se treba boriti, nadvladat kad se borio u kušnjama protiv Satone u pustinji, a to su što? Tijelo, svijet i oholost. Jel me razumijete? To su divlje životinje. I one ti rastrgaju unutarnji život i ti nemaš duhovne djece, što je plod tvoje utrobe duhovno, i ti se ne razvijaš. Ako se ne razvijaš, to znači da su te rastrgale duhovne zvijeri. I većina nazovi vjernika se ne razvijaju. Hvala ti Isuse, zato što se puni divljih zvijeri, svakojake vrste koje im uništavaju duhovni život. Glad naravno ne znači glad, nego glad za dobrom i glad za istinom i tako dalje. Uglavnom mač je neistina koja uništava svaku istinu. U istom proroku, to je Ezikijel, stih 14. poglavlje 15. stih. Također, ako na tu when I cause evil wild animals, kad ja ću učinit da ovdje kaže, ako na tu zemlju pustim divlje zvijeri, ja ću učinit da zle divlje zvijeri prođu kroz tu zemlju i ostavit ćete bez djece. Opet je riječ bereft. A ovdje kažu zvijeri da joj djecu unište. Jedno je da ti djecu postojeću unište, a drugo je da nemaš djece. Da budeš bez djece, childless. To znači nema duhovnog poroda. Dakle, ja ću na tu, i ovdje nedostaje u hrvatskom prevodu, nedostaje zle.
piše samo divlje zvijeri. Ja ću na tu zemlju zle divlje zvijeri da joj djecu unište, hrvatski prijevod, a nju pretvori u pustinju. To znači da nema dobra, nema istine, nema duhovnog rasta. Kojom se zbog zvijeri više nitko neće usuditi proć, opet fali riječ divljih. A to je dosta kad u riječi Bože fali jedna riječ, je li tako? To će znati svi koji ljube riječi, misle da ja napadam ovdje nešto dok ih ja u stvari branim. Ezekiel 29, to je prorok Starog Zavjeta, jedan od četiri velika, ako ne znate, znači Izaija, Jeremija, Ezekiel i Daniel su veliki proroci. Ezekiel 29:5, bacit ću u pustinju tebe i sve ribe iz rijeka tvojih, na tlo ćeš poljsko past, nitko te neće podić ni sahranit, zvijerima zemaljskim, pravilan prevod, divljim zvijerima zemaljskim, fali divljim zvijerima zemaljskim i nebeskim pticama dat ću te za hranu. To smo već govorili ranije kad smo govorili o pticama nebeskim. Što to znači? To znači duhovni život uništen zbog zla, zbog neistine i požuda. Čisto da znate. Dakle, ne treba ti visoka škola da bi razumio da ovo mora imati duhovno značenje, da nema nikakvog smisla spominja te zvijeri, te ptice, hvala, da to nema apsolutno nikakve svetosti u sebi. Ezekiel 34, stihovi 25 i 28. Ponavljam, nemojte se vezati za značenje, nego uživajte samo da vidite koliku štetu čovjek napravi izvorne riječi i koliko su zabludjeli oni koji ne žele vidjeti da ove stvari ne bi bile spomenute ni u prorocima, ni u knjizi postanka, stvarno da to nema duhovno značenje, a pogotovo na način kako su spomenute. I glupost onih kreacionista i evolucionista i svih ti koji se prepiru oko toga, hvala ti Isuse, iz obmane u obmanu, ne znajući da je to božanska objava, a ne prirodna knjiga, izvještaj, hvala ti Isuse, naučne prirode o stvaranju svijeta. Dobro, Ezekiel 34, stihovi 25 do 28. Isklopit ću s njima savez mira, pazi, i uklonit ću iz zemlje sve divlje zvijeri. Ponovo nedostaje riječ zle divlje zvijeri. Dakle, ako će sklopit s tobom savez mira, ti ući u sjedinje s njime i imat mir kojega nemaju bezbožnici, ti moraš iz sebe otkloniti divlje zvijeri, a to su požude samoljublja, svjetoljublja i uživanja tjelesnog. Jeste razumeli? Inače nema mira, nema mira griješnicima. Tako kaže, volimo te Isuse. I živjet će mirno u pustinji i spavat po šumama. Ljudi, naravno. I neće više biti plijenom narodima, i zvijeri ih više nećeš derat. A ovdje kaže, ovo je hrvatski prevod, and the wild animals of the field. Ovdje kaže zvijeri. Znači, nedostaje divlje i nedostaje poljskih. I divlje životinje poljske ih više ih neće rastrgat, devour, žderat. Nego će mirno živjet i nitko ih neće plašit. Dobro? Jasno je opet da ovo nema nikakvog smisla ako se tiče prirodnog. U Hošeja 2, drugo pogled, 12 stih, potrt ću čokote njezine i smokve za koje reče, to je plaća što mi je dadoše milosnici moji, obratit ću ih u pustoš, u pašnjak za životinje poljske. Fali divlje, pa onda životinje poljske. Opet fali cijela riječ. Ja hoću reći da je ovo usporedno sa onime kako je Swedenborg dao, koji ima uvid u riječ Božju koja je na nebu i naravno koji zna duhovno značenje, pa onda eto, i poznaje starogrčke i starohebrejske izvorne tekstove, čisto da znamo. Pa sam ja nekako sklon se ipak, što se tiče prevoda, tu nagnut. Dobro, u istom proroku, dakle Hošeja 4. poglavlje 3. stih, stoga tuguje zemlja i ginu svi stanovnici. I sad je zanimljivo kako kaže ovdje, i ginu svi stanovnici s poljskim zvijerima i pticama nebeskim, te ugibaju ribe u moru. Znači ovdje kaže, tuguje zemlja i ginu svi stanovnici zajedno s poljskim zvijerima i pticama. Dok je pravi prevod, tuguje zemlja i ginu svi stanovnici zbog divljih, ovdje nedostaje divljih poljskih životinja i ptica nebeskih. Zamisli tu razliku.
Ovdje kaže gine, tuguje zemlja jer naravno, i ginu svi stanovnici zajedno s podskim divljim životinjama. Ovdje kaže zbog. A zbog je istinito, jer prijatelji moji, kad te svladaju požude, strasti i samoljublja, onda tuguje, volimo te Isuse, cjelokupno tvoje biće, nije li tako? Ti si odvojen od Boga i nije ti dobro, i to stanje stvarno tuga. Kad se kaže tuga, to je odsustvo istine u čovjeku. Evo, čisto da znate, ajmo ovako, osobno svjedočanstvo. U svojim početcima, čitajući naravno stihove iz Svetog pisma kroz Svedenburga i uspoređujući ih sa prijevodima u kršćanskoj sadašnjosti, što je moja prva Biblija, dakle kršćanska sadašnjost 1999. je moja prva Biblija, ja sam bio deprimiran. Jer sam stalno gledao. Dakle, to i to je bilo toliko različito da sam ja bio deprimiran. Ali mislim, logično je da to i to istovremeno ne može biti istine, to je li tako? Ok. U Davidu, to jest u Psalmu 80, stihovi 30-14, da je podgriza gorski vepar, da je jede poljska zvijer, fali divlja poljska zvijer. Bože nad vojskama nebeskih pogleda opet s neba i pobrine se za vinograd svoj. Ovdje piše vinograd, pravi prevod je vinova loza. Velika razlika između vinograda i vinove loze, jer vinova loza je jedna, a vinograd je mnogo vinovih loza. Ili razumijete, ovdje kaže da je podgriza gorski vepar i da je jede vinova, vinograd je duhovna crkva, crkva s obzirom na njezinu duhovnu stranu, što je vinova loza, i naravno, hvala ti se divlje zvijere, ne žele da se ti duhovno razviješ. To je isto ono kad kaže da će male lisice, little foxes spoil the wine, one vinogradi ili unište i tako. Naravno, ne misli se na lisice, nego se misli na čovjekove krive osjećaje, zle osjećaje ljubavi koje predstavlja lisica, koja je isto predator i nepitoma ili zla životinja, možemo reći čovjeku štete. Spomenut ćemo mi lisicu, ne brinite se. Psalam 104, 20. stih, prostireš tamu i biva noć, tad se miče sva zvijera šumska, pravilan prevod, tad izlazi, valjda našeno, kad je noć, kad dođe, pazi, ovo je jako važno. Kaže, you dispose the darkness to become night, to njemu prepisao, ali to je čovjek kriv. Kad čovjekom zavlada mrak, kad je u neistine, e onda izađu sve divlje životinje da ga popapaju. Znaš, e onda izađe sva zvijera šumska. U Mojsiju, to bi bio Levitski zakonik 26. poglavlje, stihovi 3, 6, 15 i 22. Ako budete živjeli po mojim zakonima i izvršavali zapovjedi moje, učinit ću da vlada mir u zemlji, tako da mognete leć, a da vas nitko ne uplaši. Učinit ću da i divlje zvijeradi nestane sa zemlje. Fali zle, fali riječ cijela, zle, da zle divlje zvijerade nestane iz zemlje i neće mač provaliti u zemlju vašu. Zvijerad se tiče emotivnog dijela, mač se tiče naravno razumskog dijela, jer mač je u riječi Bože uvijek istina koja se bori protiv neistine ili neistina koja se bori protiv istine, zavisno u kontekstu. Nego prezrete zakone moje i povrgnete naredbe moje, tako da ne ispunjavate svih zapovjedi mojih i kršite zavjet moj. To je u negativnom, u prvom slučaju nema zvijeri. Zvijerad divlju poslat ću protiv vama, da vam ugrabi djecu vašu i podavi stoku vašu i umanji broj vaš, tako da opuste ceste vaše. Djeca nema duhovnog rasta, stoka su prirodno dobro, znači koje je u čovjeku, znači njegova dobra djela ili služba, umanji broj vaš, da mu se naravno, kad umanji broj vaš, to bi značilo da mu se, to bi u principu bio otpad. To znači da čovjek nazaduje, umjesto da raste u ljubavi i mudrosti, ili te ga u ljubavi vjeri, on nazaduje i da opuste vaše ceste. Cesta je ono što vodi od jedne točke do druge točke, to jest od čovjekovog stanja prema željenom stanju, a to je naravno istina koja vodi do dobra ljubavi.
I još zadnje ovdje je prelazna završna misao, ista je misao, pa ćemo... zašto je praktično važno kod mudrih imati duhovno značenje, znati pravi smisao s pogledom na duhovni preporod. Ne samo da bolje razumiješ sebe, nego paziš da te drugi ne zavedu i vidiš koju štetu radi drugima. Jer preporod je razlog zašto smo na zemlji. Ako crkveni vođe to ne znaju, oni često forsiraju, tlače ljude i onda im radi veću štetu nego korist. Dobro, ponovljeni zakon 7.22. Hvala tebi Isuse. Kaže ovako: a Gospod Bog tvoj sve malo po malo protjerat će te narode ispred tebe i nećeš ih moći odjedan put uništit, inače bi se tebi odveć umnožile divlje životinje. Fali riječ Poljske, jer ovdje se radi o čovjeku koji se već preporađa. Onda se koristi Poljske. Znači, pazi, malo po malo će otjerati ispred tebe sve te narode. Sad ćemo razumjeti o čemu se radi. Nećeš ih moći odjedan put uništiti, inače bi se tebi odveć umnožile poljske divlje životinje. E sad, najbolji tekst na temu, i ujedno hvala ti Isuse, stvarno krasna slika da razumijemo važnost razumijevanja duhovnog značenja s obzirom na preporod, je izlazak 23, stihovi 20-33. Ja bih rekao, cijeli proces preporoda je pokazan u odnosu na Isusa Krista, riječ koja se utjelovila u njemu kao njegovom životnom primjeru i onome što je naučavao u odnosu na čovjeka i ono što mora učiniti u svojoj nutrini. Dakle, pa da pročitamo, pa ćete vidjeti, spominju se životinje i onda ću ukazati jednu tipičnu grešku u crkvama među ljudima. Šaljem evo svog anđela pred sobom da te čuva na putu i dovede u mjesto koje sam priredio. Dakle, izlazak 23, stihovi 20-33. Riječ na hebrejskom je malak. Jasno je da govori o Isusu. Riječ je anđeo, glasnik, poslanik. Isus je i glasnik, i poslanik, i anđeo, koji je sišao naravno u veliko poslanje, ostvario ga savršeno, ušao u potpuno jedinstvo s Bogom i Ocem, proslavio ljubav, ljubav proslavlja njega i on je sad za vijeke vjekova kao jedno s Bogom, za nas vidljivi Bog i Otac, što je također proces. Dakle, šaljem, evo, pazio, sad govori o nama i cijelo kršćanstvo. S obzirom na Kristov silazak, riječ i primjer koju primjenjujemo na sebe u životu da se naša nutrena promijeni i mi postignemo cilj našeg života, a to je potpuni preporod. I spominju se divlje životinje, pa ćemo tu završiti. Šaljem evo svog anđela pred tobom da te čuva na putu i dovedete u mjesto koje sam priredio. Znate da Isus došao nam je pokazati put, pripravio nam je mjesto i on je taj put, mi znamo put, mjesto je u slavi očevoj, očevoj kući, Ivan 14, stihovi 2-6, jel tako? Poštuj ga i slušaj. E sad ovo je jako važno. On doista govori o Isusu u tijelo, sinu čovječemu. Ali ono što je bitno za našeg unutarnjeg čovjeka nije Isus u tijelo, nego ono što Isus predstavlja i što nam donosi, a to je živa Božja riječ. To je jako važno. A živa Božja riječ je istina iz ljubavi Božje, koja nas bez ljubavi i u neistini obnavlja što se tiče uma, da spoznamo istinu po kojoj živimo, da promijenimo našu prirodu i postanemo ljubav, i to je preporod. Poštuj ga i slušaj, ne buni se protiv njega, jer vam neće opraštat prekršaj. To znači nepomirljivost i potpuno neslaganje, protivljenje između naše pale prirode i onoga što nam donosi u riječi Božje, u Kristovom primjeru, to je Božja ljubav i mudrost. Ta moje ime je u njemu, to znači njegova kvaliteta, Božja kvaliteta ljubav i mudrost. Pazi, ako mu se budeš vjerno pokorao, dakle vršitelj riječi Božje ili Kristovih uputa za život ili sljedbenici njegovog primjera, što ti dođe na isto, jer Isus nije samo govorio, nego i živio to što je govorio. Ako mu se budeš vjerno pokoravao i budeš vršio sve što sam vam naredio, ja ću biti neprijatelj tvojim neprijateljima i protivnik tvojim protivnicima. Jer onda djelujemo u jedinstvu s Bogom, imamo snagu i on onda ispred nas, za nas, njegovom snagom upokorava palu prirodu. Mi nemamo toliko problema. Mi se ne moramo ni boriti ako smo s njime, jer onda on tjera neprijatelje, on ih pokorava. Toliko o borbi, o muci, o patnji po putu preporoda koji bi trebao biti pun radosti, hvala ti Isuse, ako ga na pravi način prolazimo s Kristom u zajedništvu s njime, u ljubavi po njegovim zapovjedima. Slušaj, ako mu se budeš vjerno pokoravao i budeš vršio sve što sam naredio, ja ću biti neprijatelj tvojim neprijateljima i protivnik tvojim protivnicama, misli se u tebe,
u tebe neprijatelj što se tiče zla volje, protivnik što se tiče neistine uma, zato dvojni izraze. Anđeo će moj ići pred tobom i dovesti do Amorejaca, Hetita, Perižana, Kananaca, Hivijaca i Jebusejaca da ih uništim. Dakle, sva zla i sva neistina u čovjekovoj volje kroz nazive naroda koji su bili u zemlji Kananskoj, koja predstavlja nepreporođenog čovjeka koji je trebao osvojiti, uništavajući tamo sve što je pogansko, a to su njihovo ljudstvo, njihovi gradovi, njihove životinje. Volimo te Isusa, zato su te slike povijesno rečene, povijesno su napravljene da bi imale duhovnu podudarnost. Hvala te Isuse. Dobro, pazi. Nemoj se klanjati njihovim kumirima, niti im iskazuj štovanje. To znači, nemoj služiti vlastitoj pameti i svoje volje, duhovno gledano. Ne postupaj kako oni rade, nego njihove kumire poruši, stupove im porazbije. To znači, naravno, hvala tebi Isuse, odustaj od svake neistine, idolopoklonstva, bilo koje lažne doktrine, svega što te odvlači od dobra. Iskazujte štovanje Jahvi Bogu svome, to znači služi gospodaru Bogu svome, jedinome njemu se klanjaju, vršeći njegove zapovjedi, jer tako mu se služi, ljubeći bližnjega kao sebe samoga. Pa je sad, dakle, dao ti upute, ukazao na opasnost, imaš primjer, objavu ili riječ, razumijete o čemu se radi. Pazi sad posljedice. Ako to napraviš, blagoslivljat ću tvoj kruh i tvoju vodu. To znači, umnožit ćete se i dobro istina. Uklanjat će od tebe svaku bolest. Bolest na van je posljedica unutarnjeg zla i grijeha, to jest unutarnje odvojenosti od Boga. E sad imamo, važno je, tu nedostaje cijela rečenica u Hrvatskoj Bibliji. U tvojoj zemlji neće biti pometkinje i ja ću učiniti punim broj tvojih dana. Nedostaje cijela rečenica. Hvala tebi Isuse. Ovako inače kaže, znači, neće biti kod tebe ni jedna nerotkinja i ni jedna koja pobacuje. To su dvojni izrazi. Zašto? Zato što se preporod jednim dijelom tiče volje, a drugim dijelom razumijevanja. Ovdje nedostaje cijeli jedan dio. Engleski tekst kaže, none will suffer miscarriage or be barren. Miscarriage je kad pobaci, a be barren je kad je neplodan. Dakle, cijela rečenica fali. Čisto da znate, volimo te Isuse, i tako je Biblija puna toga. Sad, ako je ljudima svejedno da fale riječi, da su krivi prevode, ako slijepo vjeruju što god im kažu, ok, ali meni se čini da bi nekad trebali ipak uložiti napor i neke stvari preispitati. Uglavnom, u tvojoj zemlji neće biti ni jedne koja pobacuje i ni jedne neplodne. Pazi, ja ću učiniti punim broj tvojih dana. Broj dana bi bilo u svijetu, znači 70 i 80, kao svjetovno 90 godina u svijetu. Ali to nije bitno, duhovno dani predstavljaju stanja. Na ovaj način, jer ćeš biti plodan, razvijat se, rast u ljubavi i mudrosti blagoslovljen, sazrijet ćeš u potpunosti i postiš savršenstvo zbog kojeg živiš na zemlji, to je punina dana. Pred tobom ću odaslat stravu svoju, a u metež ću bacit sav svijet među koji dospiješ, i učinit ću da svi tvoji neprijatelji bježe pred tobom. Stršljene ću pred tobom odašilje, da ispred tebe tjera u bijeg Hivice, Kananci, Hetite. Znači, sve zle sile koje su na bilo koji način protive tvom preporodu će snaga Bože ljubavi i svjetlo božanske mudrosti otjerat, tako da ti neće biti dostojni protivnici i smetnja na putu. A to isto će se dovoljati i za sve dijelove tvoje pale prirode, nećeš imati problema se njima suprotstaviti i nadvladat. I takav bi trebao biti naš preporod, ako smo preporađani u zajedništvu s Bogom i Ocem, uz njegovu pomoć, njegovom snagom, po njegovoj riječi. I evo 29. stih, zbog čega sve ovo čitamo. Slično je kod tamo što je rečeno, hvala te Isuse, što je rečeno u ponovljenom zakonu 7.20. Pa je sad ovo, neću ih otjerat, dakle, te narode ili zla koja su u tebe, ispred tebe u jednoj godini. To znači nagla promjena stanja. E, ovdje imamo problem u crkvama. Oni očekuju da se mladi vjernici promijene odmah i rade pritisak na njih i stavljaju im veliki teret kroz upute iz Svetog pisma, i oni se nešto na slabu snagu guraju, i onda im se uglavnom sve vrati i pomete ih i vrlo lako otpadnu, i tu opasnost ovdje ukazuje. Pazi, neću ih otjerati ispred tebe u jednoj godini da zemlja ne opusti i divlje se poljske životinje ne razmnože na tvoju štetu. Ja ću vam to primijeniti na naš nauk čiste istine vezano za čednost,
štetu koja se radi ako se stavlja veliki pritisak na ljude koji su nepreporođeni, nemaju dovoljnu kvalitetu da se mogu nositi sa čistoćom, i na koji način se pravilno to treba prikazati ljudima da bi se mogli razviti i jednog dana stvarno ući u čistoću. Dakle, nauk čiste božanske istine je da su čovjeku rasplodni organi, što je očito jer imamo objavu u tijelu, hvala tebi Isuse, 1 Korinčanima 11.14 imamo objavu u tijelu, samo tijelo vam govori, dane u jednu jedinu svrhu, a to je zbog razmnožavanja, to im je jedina svrha. Sve drugo je zloupotreba, hvala ti Isuse, iako naravno čovjek njih koristi zbog zadovoljavanja strasti i požude, to su divlje životi. E sad, ja to znam. Kad vi imate mladi par koji je tek došao na svjetlo čiste istine, koji je nepreporođen, su puni samoljublja, puni su svijeta, puni su požude, kad bi ja njima mojim autoritetom i snagom riječi koja je iz mene izložio nauk, nema odbrane od toga. To takav pritisak napravi da se oni osjećaju osuđeni u strahu i daju sve od sebe da se suprotstave tome što su spoznali na jačem svjetlu nego im prepada, da je za njih štetno. I onda oni recimo jedno tjedan dana ili se nastoje uzdržati i onda ne mogu jer nema kvalitete. I onda na kraju ih tijelo sa one puno, ono vrije od zla i požude, oni se ne mogu suprotstaviti jer nemaju kvalitete, nisu uzrasle jer su išli u jednu godinu nagla promjena i onda im se to sve skupa vrati i pomete ih. Onda se oni osjećaju krive, onda se oni osjećaju nedovoljne i onda imaju svakakve neistine im se napune u glavi da to opravda i oni otpadnu i više nikad ne žele čuti nauk i onda odbace sve. To je značenje ovoga praktično primijenjena. Neću ih otjerati ispred tebe u jednoj godini da zemlja ne opusti i divlje se poljske životinje ne razmnože na tvoju štetu. Zato ja mladim parovima kažem ovako, na vašoj razini je jedno najvažnije, a to je da gledaš samo njega, želiš biti vjeran njemu i da želiš s njime ostati u vječnost. Pazi, kad ulaziš u odnos, da ulaziš iz ljubavi. Amen. Amen, to je to. Onda ima druga razina poduke i ako sve to prođu ispravno na trećoj razini, oni mogu primiti nauku čistoće. Kasnije više ništa ne gube, tijelo je nadvladano, spoznaju istinsku pravu duhovnu ljubav i to je nešto daleko bolje nego su ikad mogli sanjati i kad doživjeli na ovim nižim razinama. Znam ja, pitajte mene, jer ja sam nadvladao potpunosti. Ja živim u božanskoj sferi te ljubavi. Amen. Ja sam prošao cijelom dužinom puta, pa onda znam i podučiti i objasniti. Čisto da znate da imate, da znate točno o čemu se govori. Tjeraću ih ispred tebe malo po malo, te narode, to su zla u tebe, dok ti potomstvo ne odraste tako da zemlju zaposjedneš. Potomstvo znači da se umnoži u tebi dobro i istina, da budeš jak, da ti možeš to upokoriti. I evo sad granice, postavit ću ti granicu od Crvenog do Filistejskog mora, od pustinje, znači granice prirodnog čovjeka. Ti možeš imati tjelesna zadovoljstva, ali Bogom dana. Ti možeš imati, hvala tebi, svjetovne misli, ali u potvrdu duhovnih istina. Znači naše granice jesu do svijeta i do tijela. Ali kad je ta granica božanski postavljena, onda su i misli i svijeta prilagođene potvrde onoga što je duhovno i božansko, i tijelo služi naravno duhovnom razvoju i onda su zadovoljstva dozvoljena. Pazi, to je značenje. Postavit ću ti granicu od Crvenog do Filistejskog mora, od pustinje pa do rijeke, predat ću naime stanovništvo zemlje u tvoje šake, a ti ga ispred sebe tjeraj. Ne pravi savez ni s njima, ni s njihovim kumirima. Dakle, kasnije se pazi, budi vjeran meni, slušaj moje upute, slijedi mene, ne ulazi u kompromis. Pazi, zato ja stana, ne ulazi u kompromis, nema kompromisa, ne ulazi u kompromis. Ne pravi savez ni s njima, ni s njihovim kumirima, neka ne ostanu u tvojoj zemlji da te ne navode na grijeh protiv mene, jer ako bi štovao njihove kumire, to su idoli, to bi ti bila stupica, to znači moga bi otpasta. Ovdje je točka. Amen. Hvala ti Isuse, dokazali smo slučaj.